HNS Grada Zagreba kao i uvijek neće komentirati procese koji su u tijeku, no zasigurno ono što se desilo u nedjelju će ostaviti trajne posljedice. Iza nedjelje i iza uhićenja gradonačelnika Grada Zagreba više ništa neće biti isto. I to ukazuje na činjenicu koju smo mi ukazivali u Gradu Zagrebu 2005. na rad gradonačelnika. No međutim, institucije rade svoj posao, a ono što je činjenica je da trebamo voditi računa da Grad Zagreb treba ići u drugom smjeru i da je došlo doba velikog pospremanja.